Franjevac konventualac fra Augustin Kordić proslavio je 50 godina svećeništva u prošlu nedjelju misom zahvalnicom u crkvi Samostanu Svetog Frane u Šibeniku. Zlatna misa okupila je velik broj vjernika Šibenika te zlatomisnikove rodbine. Misno slavlje započelo je pozdravnim riječima fra Augustina. Nakon evanđelja homiliju je imao dugogodišnji zlatomisnikov prijatelj i propovjednik na mladoj misi, Franjevac konventualac fra Stanko Mijić. Slavljeniku je poručio da se i dalje u životu prepusti Gospodinu. To je preporučio i vjernicima koje je pozvao da ne žive u strahu. O svom putu prema redovništvu i svećeništvu fra Augustin Kordić je kazao: Počelo je sve sa pitanjem mog oca kad sam bio u 3. razredu osnovne škole: Sinko, da li bi ti želio biti pratar? A to znači fratar. Odgovorio sam spremno, bez daljnjega, želio bih. I to je sve počelo. Nakon toga, nakon 4. razreda osnovne škole, toliko nas se prijavilo za Hercegovačku, Franjevačku provinciju, mislim negdje oko 100, ako ne i više, a oni su mogli primiti samo 30, tako da smo mi morali polagati prijemni ispit. Zamislite vi, poslije 4. razreda osnovne škole ja polažem prijemni ispit u Mostaru pred fratrima, onaj veliki stol, fratara, čudo Božija, a ja mali pikavac. Šta sam ja znao, šta nisam znao, pojma nemam, ali svakako nisam dospio u Hercegovačku, Franjevačku provinciju, nego su višak nas poslali u druga sjemeništa. I tako sam ja dospio k Franjevcima, konventualcima na Sveti Duh u Zagreb. Nikad ih do tada nisam ni vidio i čudio sam se kakvi su ovo fratri. Posebno radi njihove duge kapuce, široke, ali zavolio sam te fratre malo pomalo i eto, ja postao Franjevac konventualac, hvala Bogu. Među brojnim duhovnim uzorima fra Augustin Kordić ističe svetu Tereziju od djeteta Isusa. Volim njezinu duhovnost. Zavolio sam njezinu duhovnost od sjemeničnih dana i to sasvim slučajno. Jedan svećenik, nije, bio je tada bogoslov Slovenske provincije, fra Stanko Cvetko, kad smo ušli u samostansku knjižnicu, kaže: mali, uzmi ovu knjigu, ovo ti je dobra knjiga. I to je bila povijest njezina života, dakle povijest jedne duše. I oduševio sam se čitajući tu knjigu i tako je to malo pomalo njezina duhovnost ulazila u moj život. Možete konkretno kazati što vas je privuklo k toj svetici? A privukla me njezina jednostavnost, njezino predanje u volju Božju, njezina ljubav prema Gospodinu Isusu, njezino prikazivanje cijelog njezinog života Isusu Kristu i dakle, evo, cijeli njezin život. Posebno predanje Gospodinu Bogu i gledanje volje Božje u njezinom životu. Dakle, ona je željela potpuno biti predana Bogu. Na kraju misnog slavlja čestitke fra Augustinu Kordiću u ime provincijala Hrvatske provincije Svetog Jeronima Franjevaca konventualaca fra Josipa Blaževića uputio je tajnik fra Nikola Šantek. Mene osobno fra Augustin pratio me kroz čitav moj period odgajanja za svećenika i redovnika. Te riječi, hrabro dalje, zaista su mi puno pomogle. A vjerujem i mnogim drugima koji su nakon duhovnih bura, zahvaljujući vama, fra Augustine, našli mirnu i duhovnu luku. Hvala vam na tome. Znam da bi vaš odgovor sada bio Bogu hvala, ono što je zapravo i fra Stanku, ono što ste napisali. Jest Bogu hvala, ali hvala i vama što ste odgovorili na Božji poziv i što ste ostali vjerni Bogu. Gvardijan Šibenskog samostana Svetog Frane i rektor Nacionalnog svetišta Svetog Nikole Tavilića, fra Ivan Bradarić, govorio je o životnom putu fra Augustina Kordića. Dragi brate Augustine, u ime naše samostanske zajednice fra Ivana Penave
i Fra Ivan Penava i ja vam želimo da ostanete tako vedrog i uvijek mladenačkog duha kao do sada. Želimo vam i dalje puno Božje mudrosti, svetosti i zdravlja. Osjećam kako se kroz ovaj pozdrav i čestitku žele provući i brojne želje ovdašnjih vjernika koje svakodnevno tješite i sakramentalno krijepite. Neka vam oni svoj znak hvale izreku velikim pljeskom. Zlatomisničko slavlje završilo je zahvalom fra Augustina.